znate li tko je povjerenik mjesne zajednice koje pripadate? Ma jo, kako? Ma ne. Ne znam, duša moja. Ne znam to. Pa neaktivni su oni, šta će oni samo... Takva ti je inače naša ta čitava vlastela. Ne dolazi u obzir, mislim. Pitajte moje porodice, imam brojnu porodicu, imam sve, niko ne zna to. Koje mjesto zajednici pripadate? Ja živim u Cernici. Ja trenutno ne znam. Šta? Povjerenik mjesne zajednice. Im žena je, a ko je, ako vjerujete da ne znam. Ma nema, nije nikad ni otvorena. Ništa, ja u Brankovce, znate gdje je, drage balade stroje. Radno vrijeme zna ni ništa, nikad je ne možete naći. Nema ga, žena odšla u penziju, sad više nema, ima 2-3 godine. Sad ću vam dalje reći. A znate li, a koja je to mjesna zajednica u pitanju? Brankovac. A dok je postao povjerenik mjesne zajednice, jeste li znali? Evo jednog povjerenika, onaj sa Crne, onaj tamo desni, on je povjerenik mjesne zajednice Crne. Brankovcu nema, sad što nam treba, mi se njemu obraćamo. I sa zadovoljnim takvim načinom rada? Ja ću biti zadovoljan, nisam ništa zadovoljan. To vrlja i gotovo. Ja ne znam da mi imamo ikako mjesnu zajednicu, a neko je povjerenik. Volila bi da znam, ali ja stvarno ne znam. Znade, Marinko Kolobara. Zadovoljni rad? Nemam pojma ni šta radi, ni kako radi. Pojma nema. Ja znam ko je povjerenik, a šta radi. Nije loše na Brijegu, nako šta ja znam do koga je to, ali nije loše. Uredan je, fino, održava se, pa... Je li do njega ili je do nekog drugog, nemam pojma, ali je stvarno dobro. Ne znam, mi nemamo povjerenika naše mjesne zajednice. Koja je to mjesna zajednica u pitanju? Dole u Rodoču. Mate mu ime. A kako se zove, ne zaborala sam. Mate. Jeste li se nekad obraćali povjereniku zbog nekog problema? Nisam, ne, nekada ovako, kad nešto treba sadnice neke zamolimo i tako. Sad nam je obećao sadnicu jednu bar da, jer nam je zgrada na vrućini da ne možemo živiti. Pa nam je obećao pa eno nešto čiste dvorište da nešto posadne. Znači zadovoljni ste njihovim radom? Zadovoljni ste radom povjerenika? Jesmo, kakvi divani mate. Eto, nije što mi je rođak, ali je divan. Jedan mate, samo ne znam prezime. Nisam zadovoljna sa njim. Par puta sam se čovjeku obraćala radi nekih problema, kao da ja tu ne stanujem. I radi čistoće. On treba da povede račun za zelenu površinu i da ode gdje treba. Išla sam i ja. Ja nisam zadovoljna. Ne znam ko je povjerenik u mojoj mjesnoj zajednici. Znate li čime bi se povjerenik trebao baviti? Pa iskreno rečeno, ima puno tih stvari, znači, za koje bi on trebao biti zadužen. Od održavanja, znači, osnovnih sredstava je površina javnih, evo da neka pomoći građanima koji imaju razne probleme i tako dalje. U mene mjesna zajednica na buni je. Znam čovjek, ali ne znam kako se preziva. Ste li zadovoljni rad? Pa, u principu jeste sam. Još bi trebalo malo bolje to da evo, se, malo više aktivnosti oko ekologije i to. I rasvijete kao prvenstvo konkretno kod moje mjesne zajednice. Ja to nemam pojma. Ja se politiko nikakvo ne bavim. Ja i ona, na Željku. A Mirkina je? Ma ja, ona ti je povjerenik. Pa šta će ona? Ona je za rudnik. Pa ona je, a eto, voljala je ona, onda trebalo je neka antena se stavi tamo, a tamo je najviše djece i škola. I ona je prva bila zato da se tu ne stavlja. E to valja, to je, ja nisam ja znala baš da je to ona zato glavna, ali je. To je moja susjeda, je drugi ulaz. Je, a dobro ona to vodi, dobro. Samo ja se slabo u to razumijem, nisam ja. Centar rudnika je fino napravljen. Ima i spomenik, ima i nogostupe. Sve su radili, ali amo nisu dalje k nama. Amo prema centru 3. Ne znam, majte. Već me interesuje. Taka je politika da me uopšte ne interesuje. Niko je povjereni. Kad nemamo ništa kako treba uraditi, to me uopšte ne interesuje. A znate li kojoj mjesnoj zajednici pripadate? Luka. Luka 1.
Znam, ali ne znam ni ko je, ni šta je. Znam samo gdje je mjesna zajednica. Eto, ništa drugo. Po vašem mišljenju, čima bi se trebao baviti povjerenik mjesna? A niči, najbolje prima plati, niči se ne baje, koji svi naši političari. To je najbolje. Ne baju se ničim, znači čim ne zna ko je. I vjerovatno sa 10% stanovništva ne zna ko je. Znam, jer sada. Ste zadovoljni radom? Pa... Odlično. Koja je to mjesna zajednica u pitanju? Luka 1. Gdje ja stanujem, Sejo, gospodin Sejo Kazazić. Jako je dobar, jako prijatan, ne može biti bolji čovjek. Ne interesuje me nikako, ne interesuje me, ništa me ne interesuje. Samo evo ovdje sam 80 godina, ne interesuje. Ništa me ne interesuje. Šta će, šta imam koristi, da znam i da ne znam, nikakve koristi nema. Eto, bila je ovdje u Palavestrenoj ulici, sad neđe preselili u stari grad, toli. Šta, kako, nikakvu funkciju ne predstavljate. To bi najlakše vam je to upisati, oni što sjede tamo. Nažalost, ne znam. Evo, što bi povjerenik trebao raditi? Da se pravo kaže, kad bi on to sve odradio, što bi trebao raditi, onda bi stvari bilo u redu. Ne vjerujem baš da je tako. Ja pripadam ovdje, stanem ja u distriktu, tako da nemam mjesne zajednice. Hvala. Dok sam bio, stanovao sam prije Ubljeno polje, sam bio izbjeglica, tu mi je zgrada bila srušena, to je ona radi ratnih dejstava. Gore je radila mjesna zajednica, mogu reći da je dobro funkcionisala, za svaku pohvalu. Čak i u toku rata su se pravo pokazali. Boga mi, mislim, što jest. Valja nekad izvjeti fine stvari, ne valja samo crno onaj pričat. Istina je živa da se baš u toku rata, jer sam gore bio cijelo vrijeme u partizanima, da se pravo pokazali. Nemam pojma da ima mjesna zajednica. Ne. A gdje stanijete točno? Više Vlahe, na Čikovini. I što bi po vašem mišljenju trebao raditi povjerenik? Pa šta bi trebao, prije mjesna zajednica bila sve. A sada i u biti i kad ti treba nešto, kad odeš tamo, zatvoreno je. Znači ne rade. A što ne rade, ne znam. Pojmo, ja stanijem na Aveni, takozvanom zapadnom Mostaru. Ne znam ni gdje je mjesna zajednica, neko je povjerenik. Nije mi poznato, jer ne viđam povjerenika. Znala sam, bio je Knezović tijekom rata, sada ne znam. A što bi povjerenik trebao raditi? Ha, trebao bi sve što se tiče mjesne zajednice prijavljivati u gradu, ako nešto nedostaje, ako nešto fali, ali međutim naši povjerenici to ne čine. Nije mi poznato zašto i ne viđam ih uopće. Ne znam da li nam radi uopće mjesna zajednica. To isto ne znam, nažalost ne znam. Znate li što bi trebao raditi jedan povjerenik? Pa angažirati se više. Na prvom mjestu grad nam je jako neuredan, jako prljav. Nedavno kad se promovirala ova televizija u Mostaru, naša TV, urednica Lovorka Srdić je kazala: Mostar mi se jako sviđa, ali je užasno prljav. Pa ja bih ponovio njene riječi i slažem se s njom. Ne treba, to je suvišno, to je izmišljena funkcija. Šta će, ja ne znam što, da li postoji kako i čemu služi. Ima velika gradska administracija, šta će još to, to je uhljebljenje. To su neke zbrinuli, ja nema pojma nikom je, na crni stane. To je prevaziđeno, to je su mjesne zajednice, ostaci iz onoga propalog sistema, trulog. Dovoljna je velika gradska administracija da te mjesne zajednice suvišne. Nisam siguran, tako da. Evo, što bi trebao raditi jedan povjerenik u mjesnoj zajednici? Ne znam, služiti za dobrobit svih građana. Znači, svaki ima isto pravo glasa i da svak može očekivati bolje sutra. Znam, ali ne sjedi tu i mjesna zajednica u Donjoj Mahali ne funkcioniše, tako da... Znači, da ne znam, a znam ko je, znam gdje sjedi. Evo, čime bi se on trebao baviti? Lokalnim pitanjima. Trebalo bi da provodi inicijative mještana. Mjesna zajednica je najniži nivo vlasti, ali zbog
situacija u Mostaru, jel, ispuštanosti tog dijela iz gradskog statuta, oni su ostavljeni bukvalno, jel, u nekom vakumu, tako da niti ima mjesnih zajednica, niti njihovi povjerenika. Oni bi se trebali u principu i birati, a ne da i Ljubo Bešlić postavlja kao državne službenike.